Nijedno veče nije prošlo, a da se Davor Dragičević, otac svirepo ubijenog mladog Banjalučanina, članovi grupe Pravda za Davida i mnogobrojni građani, nisu okupili tačno u 18 časova kako bi pokušali doći do istine i pravde. To su uradili i večeras, kao i svih ovih 8 mjeseci, mirno i dostojanstveno. Tjeraju nas, sine, da stojimo ovdje, na hladnoći. Danas se proslavlja i godišnjica Dejtonskog sporazuma, sloboda i demokratija. Ali toga ovdje očigledno nema, rekao je Dragičević. On se i večeras obratio vrhu vlasti. Nema riječi koje bi opisale tugu i bol za gubitkom ovog oca, vidno umornog, ali dovoljno jakog da nastavi borbu. Država! Ja sam Davor Dragičević. Ovo je moje dijete. Ovo je moja duša! Ovo je moje sjeme. Ovo je moje sve. Ovo je moje prezime i svijeća i sve. Milorade Dodiku, Željka Cijanović, Iliću Lukaču, Vrećo, Lepiru, Čulume, Interventna i svi. Ovo je moje dijete! Ubili ste ga. Ipak, mnogi su današnji slobodan dan iskoristili kako bi podržali lavovsku borbu ovog oca. Ne da ostanu u kući, a ni u kafani. Željeli su s njim da stanu rame uz rame. Kažu da istina pobjeđuje, ali teško. Možda da se ove godine promijenila vlast, možda bi nešto i bilo. Ja najvjerojatnije da je to nešto više nego treba. Ja lično nisam ubijen da se to riješi. Koji ovi ostali slučajevi, ali eto tu sam da dajem podršku. To je za sad nemoguće, jer ova vrhovna vlast ovdje u našoj Republici Srpskoj je do daske umiješana u sve ovo, ne samo u Davorov i Davidov slučaj, nego ima tu još 30 ubistava od rata na ovamo koja su neriješena i koja stoje u ladicama, koja se neće riješiti dok ova narkomafija ne ode sa svojih položaja. Prije svega mislim na ministra unutrašnjih poslova i na načelnika u policiji i na jednu grupu policajaca koji svoj posao ne rade kako treba. Ima i poštenih ljudi, ali ima i 30-40 batinaša koji rade za narkomafiju i za narkokartel. Traje toliko zato što nije nikom u interesu da se otkrije, da se nađe. A sve što mogu poručiti, poručio bi omladini Banja Luke. Svi sjede u kafićima i žvalje ono pivo, umjesto da su izišli i podržali ovog nesretnog čovjeka. Da. Ne znaju da danas sutra i njih to isto čeka. 241 dan, kumi, molim, zavijam! I ljudi oko mene svi ovdje uništavaju živote. Zašto? Zbog prava na život. Za djecu. A vi svi koji mislite da vam se ovo ne može dogoditi, da držite sliku vašeg djeteta, može. Moje oružje, moj sin, moja duša, moj sve. I gledajte dobro, čitav svijet da se uredi. Ja ga ne dam nikom, ja sam čača. Pravda za Davida! Pravda! Pravda za sve nas! Pravda! Pravda našu djecu! Pravda! Ljubice i međunarodna zajednica. Ostajemo ovdje! Ostajemo! Sine Davide, oko moje djeke. Davide, Davide. Idemo do kraja, Davide! Idemo! Koliko još dana i mjeseci treba porodica Dragičević i svi ovi ljudi oko njega, pitaju se i sami da provode na trgu kako bi se saznalo konačno ko su ubice koje su monstruozno oduzele jedan mladi život i prekinule Davidove mladalačke snove.